Veľačasne bubalo, tražio im je stanove, najčešće u kućama gostoljubivih mađarskih Hrvata, spajao obitelji, plaćao telefonske razgovore u domovinu, rješavao pravne probleme, dovozio i odvozio ljude, angažirao prevoditelje, obilazio hrvatske ranjenike u vojnoj bolnici u Pečuhu i psihijatrijske pacijente evakuirane iz Bosne. Dakako, držao je i mise i ispovjedao. Ja sam Marko Bubalo, svećenik iz Hrvatske, imam 76 godina, 50 godina svećeništva. Bio sam u Mađarskoj 7 godina tijekom domovinsko-obrambenog rata. Ovdje sam prvi put došao u Salantu, a onda kasnije sam išao diljem Mađarske. Primio me svećenik Stjepan Zagor, sad već pokojni, duša od čovjeka, dobar čovjek, pravi, prihvatio je svet koji je kod tu dolazio. A onda sam ja kratko stanuo, negdje oko pola godine u ovoj gore zgradi, i onda sam neka gospođa došla tu, donela nešto u Caritas, pa ja pitam imate li neki stan negdje. I ona mi našla za jedan dan u Rakoci, ut 39 perde. Tamo sam stanuo cijelo vrijeme, to je blizu Konzuma, tako da ljudi koji su dolazili mogli su me naći i ja sam im mogao brzo izaći i naći, ja sam za sve radio. Smještaje, telefone, plaćao prijevoz, tražio stanove, u bolnicama imao mise, u hotelima, u Đenđeš pusta i take pustare. Onda sam bio dakle u Pečuhu smještan, išao sam skroz do Zanke i Balaton Fisve, dakle oko Balatona, jer u Zanki je bio onaj pionirski grad u vrijeme komunizma, izgradnja djece, a kasnije onda sam Balaton Fisve, bile su jedno desetak žena naših iz moje župe, ja sam išao gore imat misu, sjećam se da je bila neka kemijska tvornica, malo je za nos ako štipalo, i tako sam ja radio, dakle najviše sam radio zapravo od Pečuha prema Balatonu i do Šikloša, Harkanja, ali sam išao i u Baju, išao sam, rekao sam, gore do Čepela, ili kako se to kaže mađarski, i Budimpešti. U Salanti je osnovao Caritas, gdje je pomagao, koji poznat je bio po humanitarnom radu u Salansko-Njemeckoj župi. Uglavnom bilo Caritas, mise, djeca u školi, imali smo 600 đaka u Racvarošu, bila jedna gimnazija, zapravo škola jedna gdje nije bilo đaka. Zatim je tamo bila jedan đački dom koji smo mi iznajmili za naše ranjenike. Isto u Racvarošu jedan đački dom koji se nije koristio. Tamo smo imali misu svakodnevno, imali smo ranjenike s onim fiksatorima, djece, žena. To je bilo strašno, ali liječnici su bili izvrsni. Ja uvijek zahvaljujem Bogu i za te ljude koji su ih prihvatili. Na misi Veličasni Bubalo prisjetio se onih vremena kada je boravio u Salanti u Njemeckoj župi. Prisjetio se i pokojnog veličasnika Zagorca koji mu je pomagao u humanitarnom radu oko Caritasa. Oni su zajedno riješili svake probleme, kome je trebalo lijek, onima su pronašli lijek, kome je trebao krevet, onoma su krevet pronašli. Koji je bio žedan, dali su mu piti. Nisu nikoga pitali odakle je li Hrvat, je li je vjernik, svakome su pomogli. Kad sam došao prvi dan u tu školu, komunizam je bio još tu negdje, nije otišao. I kažem njima, jel vama drago što sam ja došao, kaj svejedno nam je. Posle su poludili. Dakle, ta razlika kad sam se ja s njima družio, prijateljevao neko vrijeme ili više toga vremena, oni su, kaže, poludili. Dakle, to je ta jedna njihova velika snaga u čovjeku. Ako ga voliš, on skida, kao kad je puši vjetar, stani, skidaš ovo. Dakle, ne puhat, nego milovat, blag bit. To je svećenički poziv. Bilo je to mojih najplodnijih 7 godina života, kaže Vedro Veličasni Bubalo i dodaje, tu se ispunilo evanđelje. Imao sam priliku činiti dobro ljudima. Ovdje u Salanti je bilo nekoliko obitelji. Ja sam u kukinju smjestio neke, ja sam pokucao na vrata, pitam imali sobu. Kaže meni Zagorac, baš neko ide, tamo su Hrvati. 2, 3, 5 kuća smo smjestili, možda 20 ljudi. I tu ima jedni koji su sa mnom, znaju te ljude, odu kod njih barem 2 puta godišnje, onda pozovu i na kirva i kući, tu dolaze, telefoniraju za imendan, za Božić, Uskrs, dakle ta veza je ostala. A ja ću vam reći sada, ja uopće nisam znao da ima Hrvata u Mađarskoj. Ja sam se bavio svojom župom, svojim poslom, ono u komunizmu baš se to ni nije
ni otvaralo, sve je bilo isto. I kad sam došao, ja sam se iznenadio, pa evo danas. Pa to je događaj za mene. Doći u Mađarsku i da imate 150, ne znam nije koliko ljudi, koji pjevaju hrvatski, koji mole hrvatski i koji vole svećenika. To Grontu, ja mu se zahvaljujem puno, koji je ovdje prihvatio se ove župe. Nakon svete mise, posjetili su zajedno s mještanima grobje, zamolili se zajedno kod groba velečasnog Zagorca. Dakle, ja vam mogu reći da sam odnio iz ove zemlje najljepše uspomene. Dakle, najljepše sam doživio ovdje. Vjerujte, da budem iskren, ovdje sam bolje primjen čak nego u mojoj župi. Toliko ljudi žele. Ja vidim da oni, to vi ne možete izračunati, ja vidim kao svećenik da tu nešto miriše, da tu nešto žele, dakle silno me vole.